Pozdrav svima! Današnja tema su promjene stanja plina. Razlikujemo tri osnovne promjene stanja plina, a to su izotermna, izobarna i izohorna promjena stanja plina. U svakoj od ovih promjena jedna veličina ostaje stalna ili nepromijenjena. U izoternoj promjeni stanja plina to je termodinamička temperatura, što je bilo logično za pretpostaviti. U izobarnoj promjeni to je tlak. Zapamtimo da je jedinica za tlak 1 bar, jedna od službenih. I u izohornoj promjeni tu asocijacija nije baš neka, ali možemo zapamtiti da se tu ne mijenja volumen, dakle on ostaje stalan. Svaka od ovih promjena, dakle, ima zasebnu formulu, tako kod izotermne promjene se radi o formuli P1 puta V1 jednako P2 puta V2. Zatim kod izobarne promjene V1 kroz T1 jednako V2 kroz T2. I kod izohorne promjene P1 kroz T1 jednako P2 kroz T2. Indeksi 1 označavaju početne tlakove temperature ili volumene, a indeksi 2 označavaju konačne tlakove temperature ili volumene. Idemo sad na par primjera. Dakle, u prvom primjeru 4 litre kisika izotermno stlačimo na 1,6 bara, s tim da je početni tlak 2,4 bara i početna temperatura 43 stupnja Celzijusa. Traži se u ovom zadatku koliki je konačni volumen. Dakle, kad uvrstimo ove podatke u formulu P1 V1 jednako P2 V2, dobivamo nakon kraćeg računa da je volumen onda 6 litara. Krećemo sa sljedećim primjerom. 5 litara dušika ugrije se na temperaturu od 77 stupnjeva Celzijusa i pritom se volumen poveća na 7 litara. Kod izobarne promjene, dakle, vrijedi da je V1 kroz T1 jednako V2 kroz T2. Početni volumen V1 je 5 litara, krajnji volumen je 7 litara, V2, i termodinamička temperatura, ona konačna, je T2 jednako 77 stupnjeva Celzijusa, što pretvoreno u kelvine iznosi 350. Nakon što uvrstimo podatke i obavimo unakrsno množenje, dobivamo da je konačna temperatura jednaka 250 kelvina, što iznosi minus 23 stupnjeva Celzijusa. Za izohornu promjenu imamo sljedeći primjer. Dakle, zatvorena posuda sadrži zrak na temperaturi od 100 stupnjeva Celzijusa i pitanje je na koju temperaturu treba taj zrak zagrijati da bi se tlak u posudi udvostručio. Dakle, vrijedi da je P2 jednako 2 puta P1 i da je početna temperatura 100 stupnjeva Celzijusa ili 373 kelvina. Postavljamo plinsku jednadžbu za ovu promjenu stanja plina. Dakle, vrijedi P1 kroz T1 jednako P2 kroz T2 ili P1 kroz 373 jednako 2P1 kroz T2, ili nakon unakrsnog množenja dobivamo da je T2 jednako 2 puta 373 kelvina ili 746 kelvina, što preračunato u stupnjeve Celzijusa daje 473 stupnja Celzijusa. Općenito u ovom dijelu gradiva treba dosta paziti kod čitanja teksta zadatka i najvažnije je naravno primijetiti o kojoj promjeni stanja plina se radi.